To pitanje. Vi ste ovdje u sabornici iznijeli puno podataka, puno informacija i o krađama i o malverzacijama i o korupciji i svemu ostalome. Vjerujem da ste i podnijeli određeni broj kaznenih prijava prema DORH-u, odnosno prema USKOK-u ili PNUSKOK-u, pa vas molim informaciju, ako nije problem, koliko je takvih prijava do sada izašlo, koliko ste ih do sada podnijeli. Hvala. Odgovor. Hvala na pitanju. Da, redovito podnosim kaznene prijave DORH-u, ali ne iz naivnog mišljenja da će DORH nešto poduzeti. DORH je rak rana hrvatskog pravosuđa, a hrvatsko pravosuđe je rak rana hrvatskog društva. Vladajuće strukture su u potpunosti blokirali pravosuđe, blokirali DORH. Kada ugasite nadzorne kamere, a to je DORH i pravosuđe, kada ugasite svjetlo, a to su mediji koji su u potpunosti blokirali kroz korupciju, onda možete raditi što hoćete. Te kaznene prijave koje podnosim i koje podnosimo su zapravo slaganje jedne kvalitetne optužnice upravo protiv tog DORH-a, jer će oni jednog dana, koji vrlo brzo i skoro dolazi uz Božju pomoć, morati odgovarati zašto nisu procesuirali što su morali procesuirati, zašto su kršili zakone, koga su štitili i platiti danak za to. Kaznene prijave koje se podnose, naravno, ako su u kontekstu i nekakvih širih razmjera, se šalju europskim institucijama. Opet iz razloga podizanja svijesti u hrvatskoj javnosti, ali i mogućnosti da se dogodi nešto kao što smo vidjeli u slučaju Žalac. U ime predlagatelja, poštovani državni tajnik Ivo Milatić. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi Bog Isus Krist postelj, put istine i života, evo još jedan isječak. U nizu brojnih govora Karoline Vidović Krišto, saborski zastupnik, joj je postavio pitanje, vidite što ona kaže, to je nešto nevjerovatno. Evo pitanje za vas, da li je moguće da su institucije toliko blokirane, bitne institucije, znate, pravosuđe, sudstvo, DORH, policija, nevjerovatno, to su, sve su institucije bitne državne, ali ovo su najbitnije, to ako se to blokirano, zato ima razlog, znate, i to nije dobro. To nije dobro, vidite, Hrvatska je još u stanju, to u nekom nenormalnom stanju, to nije normalno stanje, znate, dok će to trajati. To samo dragi Bog zna i to će Bog najbolje popraviti. Znate, vi svi ljudi, mi dole obični, budimo strpljivi. Znači, pouzdajmo se u Boga, Bog je iznad svega. Prava utjeha, prava pomoć i pravi spas. Znate, toliko za video. Budite pozdravljeni.